Od davnina izvještavanje o sportu ima posebno mjesto u medijima, a najatraktivnijim sportskim sadržajem može se pohvaliti i BHRT. Naša sportska redakcija kao dobro uigran tim novinara i urednika s dugogodišnjim iskustvom svakodnevno donosi najaktualnija sportska događanja te analize i intervjue iz svijeta sporta. Da bi bili sportski novinar, jednostavno morate voljeti sport. To nije posao kao svaki drugi, da odete od 8 do 4, završite i zaboravite jednostavno. Sportski novinar, kao u ostalom, i svaki drugi radi posao od 0 do 24. Ja sam apsolutno uvijek bio samo sport, isključivo sport. I što se tiče novinarstva, vjerojatno ni jedan drugi segment ne bih želio raditi. Možda bi se mogao snaći u nekom drugom segmentu, međutim sport je ipak ono što me od uvijek privlačilo. Koliko je naša uloga značajna u jednoj velikoj sportskoj karijeri, najbolje znaju upravo oni koji su napravili takve karijere. Igrači, fudbaleri, sportisti svjesni su značaja novinara, isto tako vjerovatno i novinari su svjesni svog zadatka i svoje uloge u čitavoj ovoj priči. U našoj zemlji sportsko novinarstvo ima bogatu tradiciju. U prošlosti je djelovala sekcija sportskih novinara pri Društvu novinara, a odnedavno postoji i krovno udruženje na nivou Bosne i Hercegovine koje okuplja kolege opredjeljene samo za ovu vrstu novinarstva.